Pozdrav lažovi! Godina je 1988. Jedna reprezentacija osvojit će svoj jedini trofej u povijesti, jedan igrač zabit će vjerojatno najljepši gol u povijesti europskih prvenstava i to u samom finalu. Dugo ste čekali na nastavak ovog serijala, spremite kokice, udrite jedan like, suskrajzajte se na kanal ako već niste kako bi vam dolazile obavijesti za svaki novi video, Instagram je @lažna9 i krećemo. Europsko prvenstvo 1988. održano je u zapadnoj Njemačkoj i ostaće u sjećanju kao jedino prvenstvo bez i jednog isključenja, bez i jedne utakmice koja je završila 0-0 i bez jednog odigranog produžetka. Bilo je to zadnje europsko prvenstvo na kojem su sudjelovale zapadna Njemačka, Sovjetski savez i Jugoslavija sa svojim državama. 4 godine ranije, dakle 84. Euro je doživio velike promjene, tada je na završnom turniru po prvi puta sudjelovalo 8 momčadi. Takav format zadržan je i ove 88. s time da zapadna Njemačka kao domaćin logično nije morala proći kvalifikacije. Naravno, tih 8 momčadi bilo je podijeljeno u dvije grupe po 4 i dvije najbolje plasirane repke išle su direktno u polufinale. No prije nego se bacimo na završni turnir, ajmo malo pročešljati kvalifikacije. U kvalifikacijama je bilo drame i do posljednje sekunde neki su strahovali. Španjolci su tako prošli dalje samo s bodom prednosti na drugoplasiranom Rumunjskom koja je kiksala u zadnjem kolu gostima kod Austrije. Tamo je odigrala bez pogodaka dok je Španjolska s visokih 5-0 svladala Albaniju i došla ispred Rumunja. Portugal je u kvalifikacijama podbacio i završio iza Italije i Švedske. Veliki problem Portugala bila je realizacija s čim Italija nije imala problema i na krilima Altobellija i Vialija došla je do prvog mjesta u skupini. I branitelji naslova Francuzi nisu prošli kvalifikacije i to uz vrlo loš nastup u skupini gdje su postigli samo 4 gola u 8 susreta i upisali tek jednu pobjedu. Jedina pobjeda upisana je protiv Islanda. Francuzi su bili usred smjene generacija koja nije protekla glatko. Kvalifikacije za završni turnir nisu prošli niti Južni Slaveni, koji su završili kao drugi u skupini iza Engleske. Englezi su apsolutno izdominirali, osvojili 11 od mogućih 12 bodova i imali gol razliku 19:1. Jugoslavija je odlično krenula i na poljudu je s 4:0 sladala Tursku uz hat-trick Zlatka Vujovića i jedan gol Dejana Savičevića, da bi nakon toga na Wembleyu bila poražena od Engleske s 2:0. Sjevernu Irsku je u Belfastu svladala Jugoslavija preokretom 2:1, istog protivnika na Grbavici s 3:0, a onda je u utakmici odluke na Marakani poražena 4:1 od Engleske. Već u 25. minuti Englezi su vodili 4:0, da bi počasni gol postigao u 80. Srećko Katanec. U zadnjem susretu bez nekog značaja Jugoslavija je u gostima svladala Tursku 3:2, golovima Ljubomira Radanovića, Katanica i Hadži Begića. Nizozemci su svojom kvalifikacijskom skupinom projurili bez ikakvih problema. Upisali su 2 remija, 0-0 s Poljskom, 1-1 s Grčkom. John Bosman zabio čak 9 golova u kvalifikacijama, ali čak 8 u susretu protiv Cipra, koji je ponavljan zbog divljanja nizozemskih napadača. 5 je zabio u poništenom susretu i još 3 u novom. U skupini 6 Velšani su 2 kola prije kraja trebali samo jednu pobjedu za prolaz na završnicu, ali su poraženi 1:0 od Danaca i 2:0 od Čehoslovačke, te su ostali bez završnice gdje su otišli Danci. Neizvjesno je bilo i u skupini 7 gdje su Bugari prokockali prolaz porazom u Sofiji od Škotske 1:0. Gary McKay u 86. minuti donio je pobjedu Škotima u situaciji kada je Bugarima i remi bio dovoljan za prvo mjesto, što su na kraju iskoristili Irci i otišli na završnicu. Republika Irska tako je prvi put u svojoj povijesti izborila završnicu europskih prvenstava. A ta završnica se igrala u zapadnoj Njemačkoj. Prvi put se igralo u 8 gradova. Domaćini Eura bili su München, Gelsenkirchen, Hamburg, Frankfurt, Düsseldorf, Stuttgart, Hannover i Köln. Plasman na Euro među ostalim izborila je i Engleska, čiji su klubovi 1985. izbačeni iz europskih klubskih natjecanja na 5 godina zbog huliganskih ispada, te Nizozemska gdje su navijački neredi bili također svakodnevnica, a kako se turnir igra u Njemačkoj ne treba previše pojašnjavati kako su svi strepjeli od okršaja ratobornih navijača.
Ono što se očekivalo i dogodilo se, posebice žestoko bilo u Düsseldorfu i Frankfurtu, gdje su se odigrali žestoki sukobi engleskih, nizozemskih i njemačkih huligana. Nekoliko stotina engleskih navijača deportirano je na otok. UEFA je čak razmišljala o produženju kazne za engleske klubove, ali na kraju su Englezi rigoroznim zakonima ipak primirili svoje huligane. Na završnom turniru u prvoj skupini domaćin i Italija potvrdili su status favorita. Upravo su se ove reprezentacije sastale na otvaranju u Düsseldorfu te su remizirale 1:1. Pobjedili su Talijani preko Roberta Mancinija, ali vrlo brzo je Andreas Breme izjednačio. Kasnije su Njemci svladali Dansku 2:0 golovima Klinsmana i Tona, te istim rezultatom Španjolsku, gdje je Rudi Feller zabio 2 gola, dok je Italija Španjolsku svladala s 1:0 golom Gianluke Vialija, a Dansku s 2:0 golovima Alessandra Altobellija i Luigija de Agostinija. U drugoj skupini razočarali su Englezi, koji su odmah na startu poraženi od debitanata Republike Irske 1:0 golom Reja Hoctona. Nakon toga su imali utakmicu na sve ili ništa protiv Nizozemske i opet su izgubili 3:1 uz hat-trick Marka van Bastina, te su na kraju istim rezultatom pali i protiv Sovjetskog saveza. Sovjetski savez odlično je odradio posao u skupini, krenuo je pobjedom protiv Nizozemske, koja je takvu utakmicu odluke imala u zadnjem kolu protiv Republike Irske. Odgovarao joj je i remi, ali je ipak slavila 1:0 golom Vima Kifta u 82. minuti. U polufinalima se odigrao jedan od klasika europskog i svjetskog nogometa. Favorizirana zapadna Njemačka imala je ubitačno jaku momčad na čelu s Lotarom Mateusom, Lidbarskim, Tonom, Fellerom, Bremeom, Kolerom, Klinsmanom i ostatkom društva, dok je ranije predstavljao novi val nizozemskog nogometa predvođen Rudom Gulitom, Frankom Rijkaardom, Ronaldom Koemanom i zvijezdom na dolasku Markom van Bastenom. Labud iz Utrehta nije započeo euro udarnoj momčadi jer je Rinus Michels, tvorac totalnog nogometa, prednost dao Johnnyu Bosmanu. Međutim, nakon poraza od Sovjeta u prvoj utakmici, Van Basten je ušao u 33. minuti i pogodio gredu. Tvorac totalnog nogometa protiv Engleza od prve minute u vatru onda baca Van Bastena, a ovaj mu se odužuje hat-trickom. Dakle, utakmica između zapadne Njemačke i Nizozemske igrala se na hamburškom Volkspark stadionu, a vice prvak svijeta kojeg je vodio karizmatični Franz Beckenbauer bio je veliki favorit. Elf je poveo golom Mateusa iz 11 terca u 55. minuti, pa se činilo da će Njemci opet zaviti oranje u crno, no ubrzo je stigla osveta za 1974. godinu. Ronald Koeman izjednačio iz 11 terca u 74. minuti, a 2 minute prije kraja utakmice Marko van Basten donio je veliko slavlje Nizozemcima kada je u padu poslao loptu u mrežu Ajkea Imela. Iznimno jaka selekcija Sovjetskog saveza u kojoj su bili asovi kao što su Gasajev, Besonov, Zavarov, Protasov, Belanov, Mihaljčenko i ostali, u drugom polufinalu bez većih problema je ispratila Talijane s turnira pobjedom 2:0. Sovjeti su tako u finalu bili favoriti jer su već jednom pobijedili Nizozemsku i nisu izgubili niti jednu utakmicu na turniru. Ostvarili su 3 pobjede i 1 remi, pa su im svi nekako i davali prednost nad Nizozemcima. Utakmica je bila prilično izjednačena, no Nizozemci su iskoristili svoje šanse i pobijedili sa 2:0. Gulit je u 32. minuti zabio glavom, a drugi gol u 54. bio je pravo remek djelo Marka van Bastena. Arnold Muren lijevom je nogom s lijeve strane zavrnuo kiflu 16-terac, lopta je padala u visokom luku 1-2 od korner linije s desne strane vrata i kad su svi pomislili da će Van Basten štopati loptu, on je raspalio iz gotovo mrtvog kuta, razvalio je volejčinu, a lopta je u nemogućem luku prešla preko glave tada po najboljeg golmana na svijetu Rinata Dasajeva i završila u njegovom suprotnom kutu. Ako nikada niste pogledali ovaj gol, preporučavam vam da ga pronađete na YouTube-u jer ovo je po meni, ako nije već najbolji gol u povijesti europskih i svjetskih prvenstava, onda je definitivno u top 5. Kažu dalje, bio je to volej svih voleja, nedoživljen i neponovljen utakmicama ove važnosti. Sovjeti su do kraja utakmice uspjeli promašiti 11-terac, odnosno Van Breukelen je obranio udarac Belanova. Nakon 2 poraza u finalima svjetskih prvenstava, Nizozemska je konačno došla do svojeg prvog i do danas jedinog
velikog trofeja. Zanimljivo da u momča turnira nije izabran niti jedan igrač Sovjetskog saveza, dok su Talijani koji su Sovjeti pregazili u polufinalu imali čak trojicu. Svakako nepravedno prema momčadi koji je vodio znameniti Valeriji Lobanovski. I Čića Mića gotova je priča. U stvari nije, imamo još nekoliko zanimljivosti za takozvanu rubriku Fun Fact. Nizozemski reprezentativac Hans van Breukelen, Ronald Koeman, Barry van Erle i Gerald Vandenberg osvojili su Euro samo nekoliko tjedana nakon osvajanja Europskog kupa prvaka sa PSV-om. U prijevodu, osvojili su nekadašnju Ligu prvaka. Iako su nizozemski igrači izdominirali u izboru najboljih 11 turnira i iako su osvojili Euro, mnogi nizozemci tvrde da je najveći uspjeh za njih bila ona pobjeda u polufinalu nad Njemcima jer se dogodila nakon čak 32 godine posta. A gledanje te utakmice na javnim mjestima zabilježila su najveće javna okupljanja u Nizozemskoj još od završetka Drugog svjetskog rata. Jedna od Van Bastenovih žrtava na prvenstvu bio je Peter Shilton, engleski golman koji je utakmicom protiv Nizozemske postao tek četvrti Englez sa 100 nastupa u reprezentativnom dresu. Nasajevova družina, dakle reprezentacija Rusije, postala je prvi nacionalni tim koji je poražen u tri finala europskih prvenstava. Milijun ljudi dočekalo je osvajače turnira po povratku u Amsterdam. Ljudi su plivali u prljavim kanalima i padali s krovova zgrada dok su na njima plesali. Ali sve je to opravdano, barem prema riječima Ruda Gulita. Kaže, ne postoji ništa na svijetu poput osjećaja kada osvojiš nešto za svoju državu. Tamo si rođen i živjet ćeš vjerojatno najveći dio svog života. U očima svojih sunarodnjaka postaješ doživotni heroj. Eto, lažovi, nadam se da vam se svidio ovaj video, a mi sad polako dolazimo na godine koje će i vama postati još puno zanimljivije jer će se neki od vas i sjećati možda tih prvenstava, pa ćemo tako u sljedećoj epizodi pročešljati što se događalo na svjetskom prvenstvu 1990. Udrite jedan like u znak podrške, subscribe se na kanal ako već niste, podijelite ovaj video svojim prijateljima za koje mislite da bi ih moglo zanimati i vidimo se vjerojatno sutra u novom videu sa nekom novom temom. Lijep pozdrav svima! Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji! Vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo, jer ćemo sve platiti.